Usnula civilizacija 19, Sibirski cedar 19, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Svoje jutarnje pripreme Anastazija prilagodila uvjetima na zemljištu seoskoga ljetnikovca. Ujutro, poželjno se izlaskom sunca, treba se uputiti bos na zemljište. Pristupiti onim biljkama kojima želimo. Možemo ih dodirnuti. Ovo ne treba činiti po nekakvome obrascu ili istome ritualu kojega ponavljamo svaki dan, nego onako kako nam se prohtije, kakva se već pojavi želja. Ali ovo treba učiniti prije umivanja. Tad će biljke osjećati kako mirišu tvari što se oslobađaju iz organizma u vrijeme sna kroz pore kože. Ako je toplo i ako se nalazimo pokraj barem malenoga dijela zemljišta s travnatom površinom, a potrebno je da bude takvo, treba na njega leći i protezati se 3-4 minute. Ako tad po tijelu počne puzati pokoji kukac, ne treba ga otjerati. Mnogi kukci otvaraju pore na tijelu čovjeka, pročišćuju ih. Uglavnom se začepljuju one pore kroz koje se i oslobađaju otrovi koji izbacuju na površinu kože na različitije unutarnje ranice i omogućuju čovjeku da ih se riješi. Ako na zemljištu ima nekakav bazen s vodom, treba se u njemu okupati. A ako ga nema, tad se možemo opoliti vodom. Pritom treba stajati bos nedaleko od gredica i biljki, još bolje, između gredica ili, na primjer, jedno jutro, pored gramova malina, drugo, ribiza. Nakon polijevanja ne treba se odmah obrisati. Kapljice vode treba otresti dlanom, kao da ih prosipamo na okolno raslinje. Kapljice vode s drugih dijelova tijela treba također otresti rukama. Nakon toga se može obaviti uobičajen postupak umivanja. Sok od divlje lobode i koprive bit će dobar za to. Uvečer, prije sna, obavezno treba oprati noge i pritom koristiti vodu s dodatkom male količine, nekoliko kapljica, soka od divlje lobode ili koprive. Može i jedno i drugo istodobno, ne upotrebljavajući pritom sapun ili šampon. Vodu u koju smo oprali noge treba izliti na gredice, poslije čega se, ako za to ima potrebe, može oprati noge sapunom. Ovaj postupak uvečer važan je iz dva razloga. Kroz znoj nogu izlaze otrovi, izvlačeći iz organizma njegove unutarnje bolesti, pa ih je potrebno oprati ne bi li se pročistile pore. Izlijevajući vodu na gredice, vi prenosite dodatne obavijesti mikroorganizmima i biljkama o tome kako se osjećate danas. To je jako bitno. Dobivši samo ovu obavijest, vidljivi i nevidljivi svijet koji vas okružuje može stvarati. Odabirući iz svemira i sa zemlje sve što je potrebno za normalno funkcioniranje vašega organizma. Još nije bilo zanimljivo doznati što će ona reći o prehrani. Anastazija, reci kako se po tvome mišljenju treba hraniti čovjek, što treba jesti, kada, koliko puta na dan, koju količinu. Mi pridajemo značajnu pozornost ovome pitanju. Način života čovjeka u uvjetima koje postavlja svijet tehnokracije teško si je zamisliti drugčije. Mračne se sile tako sve vrijeme trude nadomjestiti naravan mehanizam ovoga svijeta, koji je u skladu sa prirodom i dan čovjeku od iskona, svojim glomaznim umjetnim sustavom, proturječnim ljudskoj prirodi. Shvaćaš da na tvoja pitanja, što, kada, koju količinu treba čovjek jesti, nitko drugi ne može bolje odgovoriti, nego sam organizam svakoga određenog čovjeka. Osjećaj gladi i žeđi zato i postoji da bi svakome čovjeku dao signal kad treba upotrijebiti hranu. Upravo ovaj trenutak bit će najkorisniji za svakoga. Svijet tehnokracije ne može omogućiti čovjeku da u trenutak kad to njegov organizam traži udovolji osjećaju gladi i žeđi, pa je onda počeo tjerati čovjeka u obrazac, uvjetovan svojom nemoći, nalazeći još za njega i opravdanje u nekakvoj svrsishodnosti. Čovjek treba jesti onda kad mu to kaže njegov organizam i nema drugog savjetnika. Razumijem da to gotovo nije ostvarivo u uvjetima vaše stvarnosti. Ali za ljude koji se nalaze na svojem zemljištu, u blizini svojih domova, takva mogućnost postoji i nju treba iskoristiti i napustiti neprirodne umjetne mehanizme. Ako imate u svojem domu nekakve sitne životinje, kokoš, psa, promatrajte ih pažljivo. One povremeno odabiru od različitih trava neki tip travke i jedu ga. Treba ubrati barem nekoliko takvih plati trave i dodati ih u jelo.
Ovo uopće nije potrebno činiti svakodnevno. Dovoljno je 2 put, 3 put tjedno. Potrebno je također sabrati klasje žitarica, ovršiti ih, sitno samljeti, napraviti brašno i ispeći kruh. Ovo je neobično važno. Čovjek koji uzme ovakav kruh svega jednom, 2 put godišnje, dobiva zalihe energije koje mogu aktivirati njegove unutarnje duševne potencijale i djelovati pozitivno na fizičko stanje i smiriti njegovu dušu. Ovaj se kruh može dati i svojim rođacima, jednostavno bliskim ljudima. Na njih će on također djelovati sasvim blagotvorno ako ga se daje iskreno, sa dobrom voljom. Jako je korisno za zdravlje svakoga čovjeka ako barem jednom ljeti, tijekom 3 dana, uzima samo ono što raste na njegovom zemljištu, upotrebljavajući kao dodatak kruh, suncokretovo ulje i minimalnu količinu soli. Već sam pričao o tome kako se hrani Anastazija. Eto, ona je i za vrijeme svoje priče nekako nehotice ubrala jedan, pa drugi stručak trave, sama ju je počela žvakati, a dala je i meni. Ja sam također odlučio probati. Njezin okus nije ostavljao utiska, ali nije izazvao niti osjećaja odbojnosti. Proces prehranjivanja i održavanja u životu Anastazijinog organizma nekako je povjeren prirodi i nikad neće zadržati njezine misli koje se bave drugim problemima. Njezino zdravlje između ostalog čini neodvojiv dio čudesne izvanjske ljepote. Prema tvrđenju Anastazije, organizam čovjeka koji je uspostavio takve odnose s biljnim svijetom i zemljom na svojem zemljištu, može se u potpunosti osloboditi svih bolesti. Bolest sama po sebi jest čin kojim se čovjek udaljuje od mehanizama prirode, pozvanih da čuvaju njegovo zdravlje i održavaju ga u životu. A za njih, ove mehanizme, borba s bilo kakvom bolešću ne predstavlja nikakvih problema, stoga što u tome jest bit njihova postojanja. Dobrobit koju može imati čovjek koji je uspostavio odnos putem razmjene obavijesti i zbližio se s malenim dijelom svijeta, prirode, znatno je veće od borbe s bolešću. Na stolu uvijek treba biti voća i povrća iz svoga vrta i kada se ogladni uzeti onaj plod koji zaželi tvoj organizam.